Nakon pobjede protiv Osijeka s nama je Vedran Jugović. Vedrane, nastavili ste tamo gdje ste stali prije reprezentativne stanke, nova važna, 3 boda. Pa da, izuzetno važna, 3 boda. Znači, nakon ove stanke, eto, nastavili smo taj pozitivan niz. Dosta teško gostovanje, kao i uvijek, Osijek je jedna jako kvalitetna ekipa i sigurno da nije bilo lako, kao što ste vidjeli, ali eto, mislim da smo pokazali da smo kvalitetni i da smo zasluženo odnijeli 3 boda. Odlučio vaš pogodak u 19. minuti, vrlo lijepa akcija, Krstanović, Jajalo i sjajna završnica. Pa dobro, nije važno stvarno ko zabije pogodak, bitno je da Rijeka pobjeđuje, da Rijeka osvoji 3 boda, tako da ovaj put se meni posrećilo, a eto, neki drugi put će biti neko drugi. Kakav je osjećaj zabiti u svom Osijeku? Pa dobro, sigurno da ja osjećam jedno ogromno poštovanje i zahvalnost prema svim ljudima ovdje u Osijeku i prema samom klubu i igračima, tim, i sigurno da ga zato nisam ni proslavio, ali svakom igraču je uvijek drago dati pogodak, pa tako i meni. Okrećete se Liježu, što očekujete u četvrtak? Pa polako sad idemo, malo sam da se slegnu dojmovi oko ovoga, sigurno već od sutra da počnemo pripremu za Liež i da ćemo činiti sve da se isto tamo predstavimo što boljem svjetlu i da ako postoji mogućnost da nastavimo ovaj niz. Hvala i sretno. Hvala vam.